Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom, subotom u 7.30, dva puta mjesečno. Zelene minute na Laganini FM-u. Dragi naši slušatelji, u studiju Laganini Požege s nama je dragi gost, s nama je magistar znanosti Ivica Schneider i koordinator Udruge za zaštitu prirode i okoliša za sad i stablo Ne budi panj. Evo Ivica, na početku, dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Mi ćemo danas sve naše slušatelje pozvati na treću nacionalnu kampanju sadnje koja će se održati kroz mjesec studeni pod sloganom Zajedno možemo više. Tako je, zajedno možemo više. Evo, u cijeloj Hrvatskoj će se krenuti u sadnju od 1.11. do 30.11. ove godine. To je cijeli mjesec, ima vremena za sadnju. Očekujem da će biti veliki odaziv za sadnju. Ove godine će biti pod pokroviteljstvom Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Dakle, idemo malo više. Možda će biti još pokroviteljstva, ali o tome ćemo kad budu službeno. Nećemo ovako na pamet. Za istočnu Hrvatsku sadnja bit će blizu Kokočevika, pokraj Orahovice, na farmi Šumska farma, pa nadam se da će biti zainteresiranih koji će doći pomoći nam u sadnji. A evo, mi ovu nacionalnu kampanju imamo zahvaljujući, evo ja sam rekla, Udruzi za zaštitu prirode i okoliša za sad i stablo Ne budi panj. Da se malo vratimo korak unazad, evo pratimo tu priču od početka. To je prvo bila jedna građanska inicijativa koja, evo, zahvaljujući svome radu, danas je jedna udruga koja je prepoznata. Čuli smo, treća nacionalna kampanja ima pokroviteljstvo ministarstva. Dakle, nešto što je onako započelo na savršenim temeljima i jedna priča koja se jako lijepo razvija. Da, apsolutno. To je bila građanska inicijativa 2019. Na toj inicijativi su ljudi izašli, sadili su u urbanom području, se vrlo intenzivno sadilo. Ove godine smo imali proljeće također sadnju, ali ovaj puta kao udruga, ekološka udruga za zaštitu prirode i okoliša, za sad i stablo Ne budi panj, sa sjedištem u Varaždinu. Postavljeno je tako da svaka županija ima svoje koordinatore, imamo i regionalne koordinatore, imamo i Facebook stranice, Facebook grupe, svaka županija ima svoju Facebook grupu i na njoj se možemo očitavati kad ko sadi, koliko sadi, ko je sve došao i tako. Kampanja je, rekli smo, pod nazivom Zajedno možemo više. Cilj je naravno smanjenje štetnih utjecaja na okoliš, cilj je jačanje kapaciteta i revitalizacije društvenog kapitala poput nužne revitalizacije šuma i zelenih urbanih površina. Tako da ćemo, evo, uputiti poziv da se i ove godine što više zainteresiranih prijavi na kampanju sadnje. Na koji način se prijavljuju, do kad se mogu prijaviti, kakva je procedura? Ovako, prijave idu na obrazac, Google obrazac koji se može naći na našim Facebook stranicama, na našim web stranicama, dakle web stranica za sad je stavljena Ne budi panj, tamo također postoji naša Google obrazac na koje se mogu prijaviti. Prijavljuju se u 4 kategorije: obični građani, obrazovne ustanove, lokalne samouprave, dakle gradovi, općine, županije, također i ostali poslovni subjekti koji se mogu prijaviti. Svako ima opet svoje područje gdje se sadi. Dakle, ne može se divlje saditi, ne može se saditi tko gdje kako hoće, nego postoji određeni protokol, dakle mora se poštivati vlasništvo na koje se sadi. Hoćemo apelirati na donatore, možda sadnica? Apsolutno. Treba nam i donatori sadnica, treba nam i donatori u novcima koji će nam pomoći da kupimo sadnice, odnosno da koji sade u škole, vrtići, obrazovne ustanove, da se može njima kupiti sadnice. Mi smo udruga, mi nemamo nekih financijskih sredstava, samo možemo preko donacije, odnosno komunikacijom između donatora, sponzora i osobe koji sade, to i saditi, odnosno davati sadnice. Dakle, akcija će biti kroz mjesec studeni, međutim, evo, donatori bi se trebali javiti, evo, već sad u mjesecu listopadu, kako da bi bilo sve spremno 1. studenog. Da, tako bi trebalo biti. Da li će biti, to ćemo vidjeti. Ili ćemo cijeli mjesec trčkarati. Evo, Ivice, od početka ste sudjelovali u ovoj kampanji. Kako ste osobno zadovoljni s ovom našom Požeško-slavonskom županijom, sa odazivom i sa svim onim što se do sad odradilo? Pa pazite, 200 stabala je posađeno ovog proljeća, negdje oko 2000 ljudi se aktiviralo, dakle 2000 osoba se aktiviralo da bi to posadili. Dakle, jako je važno dizanje svijesti, važnost zašto sadimo, zašto baš to i koje su prednosti posađenog stabla.
O tome ćemo pričati naravno u nastavku naše emisije. Evo, kad je bila ova proljetna sadnja i mi smo ovako kao radio dali malo i svoj doprinos, bili smo s vama na jednom terenu, dosta ljudi nam se javilo nakon fotogalerije, joj nismo znali, joj nismo čuli, htjeli smo se i mi uključiti i uvijek nam se to dogodi, zato mi evo na vrijeme ove jeseni pozivamo, dakle ljudi 1. studenog zapratite Facebook stranicu Za sad i stablo, ne budi panj, Požeško-slavonska županija i ništa vam neće promaknuti. Tako je. U našoj današnjoj emisiji gost nam je Ivica Schneider, magistar znanosti, ali isto tako koordinator Požeško-slavonske županije za nacionalnu kampanju Za sad i stablo, ne budi panj. Evo Ivice, zašto mi sadimo to drveće? Pa svako drvo je živo biće. I kao živo biće, mi idemo u interakciju sa tim živim bićem, mi ga posadimo, njegujemo, pazimo, bolje se osjećamo. No, drvo ima svoje cikluse, ono raste, razvija se, donosi sjeme i umire. Dakle, ima sve osobine živog bića. To je životni ciklus svakog živog bića. Također imamo i vegetacijski ciklus, dakle godišnji ciklus, kada biljka miruje, dakle stablo miruje i kada je u vegetaciji. Mi sadimo kada je u mirovanju, procesu mirovanja. Svaka sadnica, svaka biljka nama može biti potencijalno izvor hrane. Također sadnica, stablo kad naraste može nam dati hlad. Ono uzima iz zemlje vodu, transpirira je, dakle isparava vodu. Na taj način hladi sebe i svijet oko sebe, prostor oko sebe. I mi možemo živjeti u tome lijepom, hladnom svijetu. Zapravo, zahvaljujući stablima, poboljšava se kvaliteta našeg života. Apsolutno. Stablo uzima ugljični dioksid iz atmosfere, otpušta kisik, na taj način smanjiva količinu ugljičnog dioksida i pohranjuje u svoj organizam. U stablo, na taj način, ugljični dioksid iz atmosfere pohranjujemo u biljke, imamo manje ugljičnog dioksida u atmosferi, a više u biljci i u humusu, u tlu. Ivice, ali zahvaljujući nama ljudima, zapravo i stablo mogu živjeti u lošim životnim uvjetima, jel tako? Da, i rekao sam, treba njegovati, dakle moramo zalijevati, malčirati, dodavati vode i sve ostale radnje u toku bar prve 2-3 godine dok stablo ne primi se, dok ne počne se rasti i razvijati. A kako da ispravno onda zasadimo stablo? Koje sve predradnje moramo napraviti i koje uvjete mu zapravo trebamo stvoriti? Dakle, kako posaditi stablo? Mi moramo razmisliti da trebamo posaditi pravo stablo na pravo mjesto. A kako to postići? Moramo napraviti plan. Da bi napravili plan, moramo znati ekološke uvjete tog stabla, dakle, klimu, pedologiju, dakle, šta ta biljka zahtjeva. Imati u vidu šta mi želimo. Ako želimo jesti plodove, onda ćemo saditi voćke. Ako želimo nešto ukrasno, nešto lijepo, onda ćemo saditi raznovrsne biljke koje će lijepo cvjetati, davati raznobojne listove i na taj način ćemo imati lijepu ugodu. Također moramo paziti da tu bude sve na određenom području postavljeno, njegovati, paziti i bit će nam lijepo. A kako pripremiti naše tlo za tu sadnju? To ste nas educirali na prošloj akciji, koliko mora biti duboko rupa iskopana, korijene, kako se prema tome ponašati, ima tu procedure? Pa ima, pazite, imamo tri vrste sadnica, imamo sadnice sa golim korijenom, imamo balirane sadnice i kontejnerske sadnice. Svaka je sadnica drugačija. Najčešće mi u voćnjacima sadimo sa golom sadnicom, dakle, kad se sadnica izvadi, ona nema zemlje na korijenu. Treba se malo očistiti taj korijen do zdravoga, ako je negdje lom, i stavi se u jamu. Ako je balirana sadnica, dakle to je sa zemljom velika stara sadnica kojoj je korijen jedan dio odrezan da bi se mogao presaditi. Kad se takva sadnica posadi, obavezno je sustav navodnjavanja i mora se paziti njegovati. Najlakši i najbolji primitak je kontejnerska sadnica. To je sadnica koja se izvadi iz kontejnera i posadi. Jama se treba iskopati. Što dublje i što veću jamu iskopamo, mi na taj način rahlimo tlo. I ako mi više iskopamo, to je prednost. Dakle, ne treba ići vrlo malu jamu, nego treba što veću, što širu, što dublju jamu, makar vratili zemlju nazad,
i onda da stavimo sadnicu. Dubina sadnje je jako bitna, ona treba biti kakva je bila i u rasadniku, dakle na zonu korijenovog vrata. Odvratimo zemlju na korijen, nagazimo, odnosno utvrdimo tako da dođe kontakt između zemlje i korijena. Kada se nagazi, onda možemo staviti gore još humusa, komposta, organskog gnojiva. To organsko gnojivo, kompost, ne smije biti u kontaktu sa biljkom, nego sa strane, i onda sve to zatrpamo sa zemljom. Kad su u pitanju voćke, evo kad one onako malo stasaju, bijela boja na njima, je li to djeluje išta kad ih ljudi bojaju s nečim ili je to nekakav možda stari običaj koji je jednostavno ostao pa se primjenjuje i danas? Bijela boja je bijela boja koja odbija sunčevu svjetlost. Ako se kreći sa 10 kila kreća, kila sumpora, kila soli, kad se to sve lijepo izmiješa, okreći se deblo, samo deblo, ne krošnja. To je bijela boja koja odbija sunčevu svjetlost, teže se zagrijava, teže voćka kreće, postoji mogućnost da izbjegava mrazeve. Kreć je dezinficijens i on skida lišajeve, gljive, gljivice i uništava kukce koje se mogu naći na debu. Znači to je dobro primjenjivati. Da. Da se vratimo na sadnju ipak stabala. Dobro. Ako to radimo recimo samo inicijativno, na što trebamo obratiti pozornost? Evo, spominjali smo da ne možemo baš svako stablo koje onako se nama možda svidjelo zasaditi, jer nismo svjesni koliko zapravo možemo narušiti ekološku ravnotežu. Da, postoje stabla koja su vrlo invazivna. Mi njih u biti ne sadimo, kao što je palomnija i tome slično, izbjegavamo jer ona može ugrožavati naše vrste domaće, na taj način jednostavno možemo mi ostati bez naših domaćih vrsti. Dakle, takve invazivne vrste ne bi trebalo saditi, a ima ih još osim palomnije. Dakle, najbolje bi bilo ako želimo samo inicijativno saditi da prije se raspitamo kod stručnjaka zapravo što je to autohtono na našem području i što neće napraviti, da tako kažem, više štete nego koristi. Apsolutno, samo otići u šumu i vidjeti u šumi naše domicilno, dakle to su hrastovi, bukve, kesteni, sve što je naše domicilno ovdje, vrba, topola. Dakle, to su sve naše autohtone vrste koje mi možemo saditi bez ikakvih problema. Mi smo se u današnjoj emisiji evo i educirali, to pošteno, u zadnjem bloku. Naučili smo zašto trebamo saditi drveće, na koji način saditi, što trebamo saditi, kako izgleda cijeli proces. A sad ćemo se vratiti zapravo na početak naše priče, zašto smo se uopće moj sugovornik, magistar znanosti Ivica Schneider i ja danas našli kod nas u studiju Laganini Požege, a to je naravno pričamo o trećoj nacionalnoj kampanji sadnje u organizaciji Udruge za zaštitu prirode i okoliša za sadi stablo Ne budi panj, koja će nam se održavati u mjesecu studenom. Evo Ivice, već smo pričali o toj kampanji, malo ste nam pojasnili rad udruge, jedna fantastična, pozitivna priča iz Hrvatske, od jedne građanske inicijative do jedne prepoznatljive udruge. Pa idemo ovako za sam kraj naše emisije ponovno se vratiti na akciju za sadi stablo, evo Ne budi panj, da još jednom podsjetimo naše slušatelje kako se mogu prijaviti, u kojim kategorijama, što svaka kategorija koja se prijavi ima nekakav radni zadatak, da tako kažem, ili nekakve obaveze i kako da ih uspješno izvrši. Da, evo imamo 4 kategorije, to su građani, opća populacija, lokalne i regionalne samouprave, poslovni i pravni subjekti i odgojno obrazovne ustanove. Dakle, građani kao građani, oni se mogu prijaviti sa imenom i prezimenom, mogu saditi na javnim površinama, u organizaciji Udruge za sadi stablo Ne budi panj, odnosno u suradnji sa lokalnim i regionalnim samoupravama, ili mogu saditi na vlastitim površinama. Ako sade na vlastitim površinama, oni određuju šta ću saditi, kako ću saditi i za to svoje osiguravaju sadni materijal. Kod nas se samo prijavljuju na prijavni obrazac, tako da mi imamo evidenciju, da znamo koliko su posadili, što su posadili i zato će dobiti priznanje. Dakle, oni će dati doprinos kampanji sa sadnicom, sa svojim radom, a usput će ukrasiti, uljepšati područje gdje žive. Da, upravo tako. Imamo lokalnu i regionalnu samoupravu, to su općine, gradovi, županije, oni određuju mjesta gdje će saditi na državnim zemljama, dakle na vlasništvu gradova, dakle parkovima, drvoredima i tako dalje.
oni određuju šta će se saditi i oni to financiraju. Naše je samo da kada oni to organiziraju, da mi pokupimo udruge, škole, građane, pravne osobe, pravne subjekte i da pozovemo ih na sadnju i da se oni odazovu i da zajedničkim to sadimo. Na taj način povećavamo vrijednost tog područja i svijest o potrebi zajedničke sadnje, zajedničkog djelovanja, zajedničkog promoviranja sadnje i održavanja stabala u našem kraju. Također posebno i poslovni pravni subjekti, dakle to su raznovrsni zavodi, firme, tako dalje. Dakle, oni koji mogu i donirati, koji mogu i saditi u svom dvorištu, u svojem okruženju, gdje mogu pokrenuti radnike, svoje djelatnike, da na svojim površinama, dakle u svom vlasništvu, neku biljku, neku stablu zasade. Na taj način da imaju utjecaj u svom okruženju za uljepšavanje svog područja, svog krajobraza sa zelenim oazama. Također poslovno-pravni subjekti mogu biti donatori, bilo sadnica, bilo financijskih potpora radu naše udruge za kupnju sadnica i ostalih materijala koji su potrebni za sadnju. I jako važna naša odgojno-obrazovna ustanove, dakle od vrtića, škole, veleučilišta, fakulteta s kojima se može postići velike stvari. Djeca uče saditi. Bilo bi jako dobro što se tiče samih sadnica, to oni sade u svom dvorištu ako imaju, ako ne onda na javnim površinama u suradnji sa lokalnom i regionalnom samoupravom. Ako sade u svom dvorištu onda ili oni financiraju ili mi koliko nama sredstva donacije omoguće financijski potpomažemo. Svi se oni trebaju prijaviti u prijavni obrazac naš koji se nalazi na Facebook stranici i na našim web stranicama, tako da imamo evidenciju da mi možemo to organizirati i iskomunicirati. Ivice, inače volim pozivati ljude da zaprate Facebook stranice kako našu, Požeško-slavonska županija, ali tako i nacionalnu, zato što osim rada na ovoj nacionalnoj kampanji tamo objavljujete jako, jako puno zanimljivih, inspirativnih članaka, nekakvih dobrih, pozitivnih primjera. Evo recimo jedan članak, javni voćnjak u Varaždinu. Vi i ja smo o tome pričali prije 3-4 godine u jednoj našoj emisiji kako bi bilo dobro iskoristiti nekakvu gradsku površinu i zasaditi voćnjak, jer imali bi jednu površinu koja bi bila park, a s druge strane park koji bi davao konkretno plodove koje bi mogli svi ubirati. Da, ovo je voćnjak koji je posađen, ima jabuke, kruške, kupine, maline i ostalo. Na površini oko 0,8 hektara sa sustavom navodnjavanja, podloga za jabuke je MM106, ima jednu nastambu unutra u tom voćnjaku, ograđene taj voćnjak i taj voćnjak će prvenstveno služiti za edukaciju i za konzumaciju. Dakle, dolazit će djeca iz škole na edukaciju da vide kako se to radi, da uberu koji plodić, da pojedu, da vide kako se vrši kompostiranje tamo, kako se njeguje voćka i tako dalje. To je primjer koji onako u svijetu odavno je zaživio, a sad nekako lagano dolazi i kod nas u Hrvatskoj. Evo, ja sam čula kako su u Švedskoj dječja igrališta, jednostavno onako oko njih je voće, baš zato da voće nam bude dostupno na svakom koraku. Apsolutno, to je jako dobro, pogotovo oko igrališta, van prometa, van prometnica, da se posadi jagodasto voće i da djeca mogu konzumirati te plodove od joste, ribizla, kupine, maline, ne znam, ima tu jako puno tih voćkica koje mogu oni konzumirati, također i visoko stablašice, jabuke, kruške, šljive, breskve, da mogu i brati, odnosno da mogu konzumirati. Mi imamo na području Požege takvih područja gdje bismo mogli nešto stvoriti? Apsolutno, kako ne? Požega je baš grad koji je okružen sa šumom i trebalo bi također nastaviti dalje da imamo što više parkova i u samom centru grada, odnosno u periferiji grada. Ja se nadam da će netko od odgovornih poslušati našu emisiju, da će ti naši apeli uroditi plodom. Vi ste stručna osoba koja može to pomoći da se to osmisli. Da, vrlo rado bi se odazvao. Evo, nadam se da ćemo jednog dana moći reći da i Požega ima nekakav javni voćnjak ili da ćemo stvoriti nekakve nove parkove. Ovako često gunđamo i mi smo prošli put nakon akcije
za sad i stablo ne bude panj, dobili fotografije kad se na nekim igralištima rušila stabla pa smo bili ogorčeni, mi sad imamo drugi ruše, ali onda se opet ispostavilo da su bila bolesna stabla, morala su se srušiti, tako da nekako imam osjećaj da nam nedostaje komunikacije između nadležnih službi i nas građana, žitelja Požeštine, da nam se objasni kako, zašto, zbog čega, da ne bude tog praznog hoda. Da, jako je puno praznog hoda, grad Požega, odnosno ovi koji rade komunalcu, nisu naučili da svaku sitnicu stavljaju na Facebook ili da javno objavljuju, tako da mnoge stvari oni odrade i onda mi gledamo zašto to baš sad tako odradili. A da su nam objasnili i pripremili nas, ne bi bilo takvih onda upita ili razmišljanja ili postavljanja nekih pitanja. Trebalo bi biti ipak, po mom mišljenju, više suradnje. Ali dobra vijest je da su se građani ipak osvijestili, da ih zanima ta tema, da reagiraju na tu temu, da žele znati. Dakle, nije više ono pasivni smo promatrači, nije bitno što se događa sa zelenilom na području našeg grada, već evo, jednostavno ima reakcije. Sad se još samo trebamo povezati da nema praznog hoda i onda smo stvorili zapravo jedne dobre i kvalitetne temelje. Apsolutno. Ja se nadam da će se uspjeti naći takva komunikacija, da će informacije teći u svim pravcima, a ne samo da kad vidimo nešto su napravili, onda joj, a zašto oni to napravili? Ima stručne osobe koje to treba odraditi, koje treba objasniti i kada se to sve lijepo objasni, ljudi će to shvatiti. Ivice, hvala lijepa na još jednoj ugodnoj emisiji. Hvala i vama. I vidimo se na... sadnji. Upravo tako. Dragi naši slušatelji, našu emisiju možete preslušati koliko god to puta poželite zahvaljujući našem YouTube kanalu Laganini FM Požega. Ekometar. Emisija o ekologiji, životu u skladu s prirodom. Zelene minute na Laganini FM-u.